Dobrodošli natrag na Filmovi sa prevodom ukratko. Danas ću vam pokazati biografsku, komičnu dramu iz 2011. pod nazivom Da and to šabla. Slijede spojleri. Pazite se. Jedne kasne noći u Parizu, Drises vozi svog poslodavca Philippi kroz grad. Kada čekanje i gužva postanu previše dosadni, Drises prekoračuje brzinu i počinje voziti prilično brzo, izbjegavajući druge automobile i ne mareći za prometne znakove. To dovodi do toga da policija krene za njima, a Drises se kladi 100 eura da ih može izgubiti. Nakon što voze ispod mosta, policija ih sustigne napadajući ih s obje strane. Drises ne izgleda previše zabrinut i ovaj put se kladi 200 eura da će ih dobiti kao eskort. Policajci ga nateraju da napusti automobil i tada počne glumiti, ponašajući se uvrijeđeno i govoreći im da Filip ne može hodati i da ga vodi u bolnicu. Službenici pronađu dokaz za to kada pronađu invalidska kolica u kamionu, a kada prilaze Filipeu, vide da se grči, što je također gluma. Budući da je u pitanju hitna situacija, policajci opraštaju Drisu što je prekršio ograničenje brzine i nude se kao eskort na putu prema bolnici. Kako bi proslavio pobjedu oklade, Drises spušta pjesmu September od Earth, Wind Fire, a kada stignu na odredište, dijeli cigaretu s Filipeom čim policajci odu. Drises obećava da će se pobrinuti za sve i vozi ih daleko prije nego što osoblje bolnice može da ih pronađe. Ovo prijateljstvo je započelo mnogo mjeseci ranije. Filip i njegova asistentica Megali obavljaju intervjue kako bi pronašli novog njegovatelja za njega, ali ne ide baš dobro, jer svi kandidati imaju veoma standardne ili neugodne odgovore na njihova pitanja. Ali oni su iznenađeni kada Drises upada, ignorirajući činjenicu da još nije njegov red, jer želi samo da potpiše papire koji kažu da ga neće zaposliti kako bi mogao da dobije naknadu za nezaposlenost. On je otvoren i malo nepristojan, čak se i udvara Megali, ali Filip ga nalazi zanimljivim i traži ga da se vrati sutradan po svoje potpisane papire. Drises se vraća kući u skromnom kvartu i pokušava da se okupa dok ga svi mali braća i sestre uznemiruju, uspijevajući to učiniti na vrijeme zahvaljujući svojoj sestri Mini, koja je starija od ostalih i odgovornija. Dok čeka da im majka stigne, gleda kroz prozor i primjećuje kako njegov brat Adama izlazi iz sumnjivog automobila. Kada dječak uđe u stan, samo kaže da je bio u školi i ponovo odlazi nakon što uzme svoju torbu, što Drises čini još sigurnijim da nešto sprema. Uvečer mu majka dolazi, a on joj daje Fabergovo jaje koje je ukrao i kaže joj da je bio na odmoru kada je pita. Međutim, ona nije sretna što ga vidi, jer je nestao na 6 mjeseci i nije se javljao, a sada se pojavio kao da je njen dom hotel. Budući da je apsolutno gotova sa svim njegovim lažima i ima druge djecu koju mora brinuti, izbacuje ga i govori mu da se ne vraća. Drises noć provodi pušeći i grickajući nešto s prijateljima iz kvarta. Sljedeći dan, Drises se vraća u Filipeovu kuću po svoje papire, gdje ga prima kućna pomoćnica Ivan. Ona mu pokazuje kuću i govori mu o Filipeovoj dnevnoj rutini, te mu također pokazuje sobu koju bi imao za sebe sa vlastitom kupaonicom. Drises ne može odoljeti gledanju kade prije nego što ga Filip povuče da ga vidi i on mu nudi potpisan papir, ali i poslovnu priliku. Drises prihvaća jednomjesečni probni rok, a Filip mu kaže da se kladiti da neće trajati ni 2 tjedna. Nakon što je donio svoje stvari u sobu, Drises uči kako se brinuti za Filippi. Mora naučiti kako stimulirati njegove noge, kako ga staviti u invalidska kolica, kako mu pomoći u tuširanju i presvlačenju. Stvari postaju neugodne kada Drises otkrije da mu mora staviti neke visoke čarape i čak očistiti njegovu stražnicu nakon što Filip koristi WC, ali bez obzira koliko se žali i kaže da neće raditi te poslove, na kraju ih prihvaća kao dio svog posla. Kasnije navečer, dok uživa u grikalicama na krovu, prekida ga Filipeova kći Alisa i njen dečko Bestijan, koji traže privatno mjesto za intimnost, a on ih oboje izbaci nakon što odbije podijeliti svoje pivo. Drises se brzo navikne na dnevnu rutinu s Filipeom, čak i ako na početku napravi neke pogreške iz kojih uči, poput davanja telefona Filipeu umjesto da ga stavi na uho ili zaboravljanja baby monitora dok se kupa. Također nauči organizirati svoju poštu u različite mape, većinu pisama otvara za Filippi, ali postoji niz privatnih pisama koja ne smije čitati. Kada nađe letak koji promovira ženske pratilje, odluči započeti mapu samo za njih umjesto da ih baci u smeće kao što Filip kaže. Ipak, u ovom novom životu nije sve samo posao, Drises se i dalje zabavlja, pokušava zavesti Megali bez uspjeha, a ponekad poziva pratilje da mu se pridruže u krevetu. Jedno jutro, nakon što Ivan dođe u njegovu sobu da ga izgrdi zbog kašnjenja, otkriva neke opasne oružja u njegovoj torbi, ali još ne komentira o tome. Danas je Drisov zadatak voziti Filippi okolo, ali odbija ga staviti u stražnji dio kamiona kao teret, pa umjesto toga vozi jednim od luksuznih automobila koji se rijetko koriste. Filip, koji prvo misli da to nije primjereno i kaže da bi trebali biti pragmatični, uskoro se uzbuđuje zbog ideje o bržoj, manje dosadnoj vožnji, iako Ivan još uvijek ne odobrava. Kad pokušaju napustiti zgradu, susreću susjeda parkiranog na njihovom ulazu, koji ignorira znak na vratima koji kaže da je zabranjen ulaz. Drises ne gubi vrijeme i kreće za čovjekom, uhvati ga za prednji dio košulje i prijeti mu dok ne pomakne auto. Filip je impresioniran njegovim postupkom, ali Ivan opet ne odobrava. Par ide u muzej, gdje Filip planira kupiti umjetničko djelo koje Drises smatra nevrijednim novca jer je to samo crvena mrlja na platnu. Nakon toga, Filip se sastaje s jednim svojim rođakom, koji mu govori da su svi zabrinuti za Drisa jer može biti nasilan.
Otkrio je i da ima kaznenu evidenciju, ali Filipeu to nije važno, cijeni Drisa jer mu ne žali i ne smeta mu šaliti se s njim. Nakon još jednog neuspjelog pokušaja osvajanja Megali, Drises večera s Ivan u kuhinji dok Filip diktira pismo Megali. Tvrdi da je to privatni razgovor, Ivan isključuje baby monitor i objašnjava što se događa. Filip je pisma prijatelj s ženom zvanom Eleonore, to su pisma koje Drises nije smio otvarati. Ali nikad nije sreo Eleonore osobno, njihov odnos je isključivo epistolarni. Govoreći o ljubavi, Drises se šali s Ivan zbog pogleda koji joj stalno daje vrtlar prije odlaska na spavanje. Pokušava zaspati kad čuje neke čudne zvukove s baby monitora, Filip ima problema s disanjem. Ne mogavši ga ignorirati čak i ako pokušava, Drises odlazi u njegovu sobu i nježno ga vodi kroz napad uz umirujuće riječi i mokru krpu za brisanje lica. Filip konačno zaspi, samo da bi se ponovo probudio trenutke kasnije govoreći kako mu je potrebno zraka. Ovaj put Drises ne oklijeva, stavlja Filippi u invalidska kolica, pokriva ga pokrivačima i vodi ga u šetnju uz rijeku. Ovo je prvi put da je Filip vidio Pariz noću u dugom vremenskom periodu, a sada je opušteniji. On objašnjava Drisu da lijekovi mogu učiniti samo toliko te da ponekad osjeća fantomsku bol. Kada vide neke djevojke koje prolaze, Filip također priznaje da nije sposoban zadovoljiti ženu zbog svoje situacije, ali još uvijek može uživati u zadovoljstvu kada mu masažiraju uši jer su osjetljive zone. Kada prijeti da će se pojaviti fantomska bol, Drises dijeli jedan od svojih jointa s Filippeom, koji je u početku skeptičan, ali na kraju to voli. Nakon toga idu u restoran, gdje se šale dok dijele obrok, a Filip odlučuje podijeliti više svoje priče. Upoznao je svoju ženu dok su bili studenti, a ubrzo nakon vjenčanja imala je 5 pobačaja i dijagnosticirana joj je neizlječiva, terminalna bolest. Tada su usvojili Elisu. Filip je uvijek volio natjecanja, ekstremne sportove i brzinu, a paragliding mu je to pružio. Tijekom paraglidinga loše je vrijeme uzrokovalo njegov pad i prijelom kralježnice, iako i dalje misli da mu je prava invalidnost živjeti bez svoje žene. Nakon još malo šale, Filip se sjeti datuma i shvaća da je Drises prošao svoj jednomjesečni probni rad, pa je sada službeno zaposlen. Ali mora početi tako da vrati Fabergovo jaje koje je ukrao jer je bilo poklon od njegove žene. Davao mu ju je svake godine, a on ima točno 25, što odgovara njihovom vremenu zajedno. Sljedeći dan, Drises ide razgovarati s Minom kad ona izlazi iz škole, malo uvrijeđena jer joj nije odgovarao na poruke osim kad ju je zamolio da potraži jaje. Također mu govori o nekim policajcima koji su zvali njihovu kuću. Nakon toga posjećuje Adamu, koji priznaje da su mu pronašli 30 grama droge kod sebe. Drises želi odvesti Adamu na ručak, ali on to odbija i umjesto toga ulazi u isti sumnjivi auto kao prije. Kasnije, Drises je dopušteno prisustvovati dok Filip diktira svoje pismo Elaine Megali. Misli da je to ljigavac i da bi Filip trebao biti direktan. Također je zbunjen kad čuje da to traje već 6 mjeseci, a da nikada nisu razmijenili slike. Kada na jednom od pisama nađe njen broj telefona, to uzima kao znak i zove je, prisiljavajući Filippi da preuzme telefon i konačno progovori s njom izvan pisane riječi. Njihov razgovor ide jako dobro, a Filip je sada stalno na telefonu s njom, čak i prije nego što on i Drises idu u operu, tijekom koje Drises smije i ruga se kostimima. Sljedeći dan, Drises nagovara Filippi da prihvati razmjenu slika s Elaine i odabire jednu od njega u invalidskim kolicima. Nakon toga, dok slika, Alisa upada u njegovu sobu i traži cigarete, rugajući se njegovom pokušaju bavljenja umjetnošću. Postaje ljuti i izbacuje je van prije nego što ode vidjeti Filippi, koji trenutno traži od Ivana da zamijeni odabranu sliku za onu na kojoj nije bio kvadriplegičar. Ona sakriva sliku u pratnju prije nego što Drises uđe, žaleći se na Elisu i govoreći Filippeu da ju mora disciplinirati, što Ivan prihvaća. Filip pristaje razgovarati s njom, ali više je iznenađen kad Drises otkrije da slika. Dani prolaze, a prijateljstvo između Filippi i Drisa nastavlja rasti. Drises ga vodi igrati se u snijegu i vodi ga sa sobom kad ide trčati. Filip kupuje svoje prvo odijelo i grdi svoju kćer dok ga Drises sluša preko baby monitora. Kada Drises završi svoju prvu sliku, pokazuje je Mangaliju, koji ga udari kada pokuša poljubiti nju. Filip, međutim, voli sliku i obećava da će je pokušati prodati. Obojica uživaju u druženju, uživajući u stvarima poput kupovine bržeg automobila, dijeljenja jointova i čak zajedničkog iznajmljivanja pratilja. Kada Filip proslavi rođendan, nije previše uzbuđen zbog toga. Svake godine se pretvara da je iznenađen što organiziraju zabavu i mora se sastati sa svom tom rodbinom koja dolazi samo kako bi provjerila da je još uvijek živ. Filip kaže da će biti dosadno. Dok oni gosti uživaju u nekoj živoj klasičnoj glazbi, Drises traži Elisu u sobi koja plače nakon što je uzela neke od vonejnih tableta, koje je očekivala da će je ubiti. Razlog zašto je tužna je što ju je Bestijan ostavio i nazvao kurvom, pa moli Drisa da porazgovara s njim, što on prihvaća za određenu cijenu. U međuvremenu, Filip pokazuje Drisovu sliku svojem rođaku i uspijeva ga uvjeriti da je kupi za 11.000 eura. Drise se vraća u blagovaonicu i razgovara s Ivan, kojemu kaže da je Mangali u vezi s nekim zvanim Fredom, ali su stvari prilično nategnute trenutno, dajući Drisu nadu. Kako zabava počinje jenjavati, Filip natjera Drisa da sluša neke od najvažnijih pjesama u povijesti klasične glazbe, ali Drises na to samo šali. Nakon što bend završi, on donosi svoj iPod i pušta pjesmu Boogie Wonderland od Earth, Wind and Fire, prije nego što počne plesati usred podija.
On je nevjerojatan plesač i čak uvjeri ostatak zabave da mu se pridruže i plešu s njim, što Filip uživa gledajući. Kasnije, dok stavlja Filippi u krevet, Drisses otvara Eleanorino najnovije pismo za njega. Ona mu šalje svoju sliku, pokazujući da je prilično lijepa, i govori mu da se trebaju sresti sljedeći tjedan kada posjeti Pariz. Kada dođe dan sastanka, Ivan i Drisses oblače Filippi u desetke odjevnih kombinacija dok ne pronađu savršenu. I pošto će Ivan odvesti Filippi na sastanak, Drisses koristi svoj slobodan dan da posjeti Bastiena i prijeti mu dok dječak ne prihvati ispriku Elizi i donošenje kroasana svaki dan. Također ga moli da mu sredi kosu. Nakon toga, posjećuje svoju majku na poslu, ali samo je promatra izdaleka. U restoranu, Ivan i Filip čekaju Eleanor, koja kasni jako. Nakon što su sat vremena čekali, Filip odustaje, zove Drissa da ga pita da ga odvede, a zatim napušta restoran, ne primijetivši da Eleanor stiže istovremeno. Istu noć, Filip vodi Drissa sa sobom u svoj privatni avion i daje mu novac koji je dobio prodajom slike, što ga neizmjerno usrećuje. Sljedeće jutro stižu na selo, a Filip odlučuje letjeti paraglidingom, povlačeći Drissa sa sobom. Drisses u početku ne želi imati nikakve veze s tim, ali nakon što se u početku izbezumi, na kraju uživa u iskustvu. Kad se vrate kući, Adama čeka Drissa i dobije opomenu kad vidi ožiljke na njegovom licu. Adama i dalje neće reći Drissu što se događa u njegovom životu, pa Drisses čeka u sobi dok zove Minu da joj kaže da se ne brine i ide staviti Filippi u krevet. Filip, međutim, još nije pospan. Nakon što mu Drisses pokaže sliku, pita ga o njegovoj obitelji, o čemu Drisses prvo ne želi razgovarati, ali se na kraju preda. Ispostavi se da Adama tehnički nije njegov brat i njegovi roditelji zapravo nisu njegovi roditelji, već su to njegova tetka i ujak. Doveli su ga iz Senegala kad je imao 8 godina jer nisu mogli imati djecu, a njegovo pravo ime je Bakari Basari, ali su ga druga djeca zvala Idris, a to je postao Drisses. Jednog dana, njegova tetka je čudesno zatrudnjela, a nakon što mu je ujak umro, bilo je drugih muškaraca i više djece. Na isti način na koji je Drisses razgovarao s njim o Elisi, Filip ističe da Adama treba disciplinu, pa ga otpušta kako bi bio sa svojom obitelji jer ne može provesti cijeli život brinući se za starca. Sljedećeg jutra, nakon što je Bastian donio svoj dnevni kroasan noseći bolju frizuru, Drisses pakira svoje stvari i sprema se za odlazak. Megali dolazi se pozdraviti, a kad Drisses pokuša još jednom udvarati joj se, Megali ga upoznaje sa svojim partnerom Fredom, što je skraćeno od Frederik. Ispostavi se da Megali nije zainteresirana za muškarce, a Drisses odustaje na licu mjesta. Na putu iz kuće, vraća baby monitor Vone i zadirkivaju što mu je lagala o Megali samo da bi se igrala s njim. Kao uzvrat, ona mu daje dosje za pratnju koji je započeo. I on je razočaran kada otkrije da je slika koju je odabrao skrivena tamo. Drisses baca dosje, ali zadržava fotografiju za sebe. Jednom vani, opet nalazi automobil koji blokira ulaz. Pa ga moli da se makne, čak i ako više ne radi tamo. Kada ga Adama pozove zbog toga, Drisses kaže da je to pitanje principa. Nekoliko sati kasnije, braća odlaze po majku na stanicu. A Filip ima svoju prvu večeru s novom dadiljom koja je zatvorena i dosadna. Pa Filip odlučuje da ode bez da pojede išta. Budući da je Ivan na sastanku s vrtlarom. Nitko nije tu da ga zbog toga saspe. Kako dani prolaze, Drisses se vraća svom starom životu. Opet se druži sa starim prijateljima i kaže momcima iz sumnjivog automobila da više ne uznemiruju Adamu. Kada ode na intervju za posao za koji nema dovoljno iskustva, uspijeva osvojiti poslodavca. Tvrdeći da je pragmatičan i koristeći sva znanja o umjetnosti koje je stekao radeći za Filippi. To mu osigurava posao vozača. Filip i dalje ne voli svoju novu dadilju i stalno je u lošem raspoloženju. Jedne noći odbija bilo kome u kući pomoći mu s njegovom fantomskom boli, pa Ivan poziva Drissa i traži ga da dođe. Tako se nađu u situaciji s početka, gdje ih prvo policija progoni, a kasnije ih dovodi u bolnicu. Nakon te male avanture, Drisses vozi Filippi do obale, a pogled na more mu pomaže da se smiri. Nešto kasnije, Drisses se brine za Filippeov preduge bradu prije nego što ga odvede u restoran na ručak, ali ne ostaje, jer će netko drugi danas biti uz Filippi. Drisses mu želi sreću i konačno mu vraća njegovo jaje prije odlaska, a Filip počinje brinuti zbog toga što će biti sam dok ne vidi tko mu je u posjeti, Eleanore, koja je oduševljena što ga vidi i uopće joj ne smeta invalidska kolica. Pravi grof Filip Pozodi Borgo sada živi u Maroku, oženjen je i ima 2 kćeri. Pravi Drisses, zapravo zvani Abdel Jezmin Selou, ima vlastitu tvrtku i također je oženjen s 3 djece. Ta 2 muškarca i danas ostaju jako bliski prijatelji. Obavezno se pretplatite i uključite obavijesti kako biste mogli gledati više videa poput ovog. Hvala na gledanju.